pozdrav svima. Zahvaljujem se na interesu i dolasku. Neobično mi je drago da postoji ovakav interes za osnivanje lokalne grupe Možemo Pula. To je i dokaz da je bilo veliko iščekivanje za osnivanje zeleno-lijeve političke opcije u našim krajevima. Moje ime je Dušica Radojčić, ja sam koordinatorica inicijativnog odbora lokalne grupe Možemo Pula. Danas su ovdje sa mnom članica i član inicijativnog odbora Koviljka Aškić i Miha Paus. S nama su danas ovdje i gosti iz Zagreba, saborska zastupnica i koordinatorica stranke Možemo Sandra Benčić i Tomislav Tomašević, saborski zastupnik. Najprije bih trebala predstaviti tko smo mi, znači ko predstavlja inicijativni odbor Možemo Pula. Radi se o ljudima koji su odlučili da im je više dosta pozicije nezadovoljnih promatrača lošeg upravljanja u gradu Puli. Ljudi koji su svoje profesionalne uspjehe postigli mimo politike. Ljudi koji su se istaknuli društvenim angažmanom i prije ulaska u politiku. Svoje znanje, svoje iskustvo i energiju žele uložiti kako bi ovaj grad postao pošten, pravedan i solidaran i kako bi ga uspjeli pripremiti za nadolazeće krize koje su sasvim izvjesne sa klimatskim promjenama. Našli smo se, organizirali smo ovu konferenciju za medije ovdje na Pulskom forumu koji je simbolično mjesto. Znači, to je mjesto političkog okupljanja građana, mjesto na kojem su građani Pule više puta žestoko prosvjedovali protiv sadašnje vlasti i zbog čega su predstavnici te vlasti bježali na stražnja vrata. S jedne strane vidimo propali Uljanik, sa druge dvije strane vidimo dvije propale ulice, starogradske jezgre. U svim gradovima je centar grada zapravo mjesto koje je najuređenije, najreprezentativnije, a u gradu Puli gradski centar umire. Hvala, pozdrav, kao što je Dušica rekla, ja sam Koviljka Aškić i uglavnom zanima me gospodarenje otpadom i zaštita okoliša u našem gradu. Otpad može biti i trebao bi biti izazov i prilika, međutim zbog nesposobnosti vladajućih i odgovornih u ovome gradu, kod nas je otpad problem. Jako nam je drago da evo se osnovala lokalna grupa Možemo u Puli, da će građani i građanke Pule na ovim lokalnim izborima moći birati zeleno-lijevu političku opciju za 21. stoljeće, da će moći dati povjerenje ljudima koji su ovdje iza mene, zato što su to ljudi upravo onaki kakvi smo ih htjeli kad smo pokretali Možemo. To su ljudi koji su pokazali svojim društvenim angažmanom u lokalnoj zajednici da se bore za opće dobro, da ih se ne može kupiti i upravo takvi ljudi po nama i trebaju ući u politiku i mi smo upravo tako, većina nas iz nekog društvenog angažmana, aktivističkog angažmana, odlučili u nekom trenutku ući u politiku i boriti se za opće dobro i na taj način. Evo, ja bih naglasila, s obzirom da dolazimo iz grada koji je, kao što znate, devastiran, s jedne strane sa 20 godina izuzetno lošeg upravljanja, a s druge strane i nedavnim potresima. Po dolasku u Pulu zapravo, nažalost, smo uočili isto. Ono što se ovdje može vidjeti je da ništa ne odaje dojam da smo došli u najveći grad najbogatije županije u Republici Hrvatskoj. Upravo suprotno. Sa svake fasade, sa svake ulice, iz Uljanika, vrišti da se ovim gradom ne upravlja, da se u ovaj grad ne ulaže. Mi se zaista moramo s pravom zapitati, s obzirom na budžet koji grad Pula ima, u šta se ti novci zbilja ulažu? Ako se ne ulažu u sigurnost stanovanja, zgrada, u izgled i funkciju ulica, ako se ne ulaže u ono što čini kvalitetu života građana i građanki Pule. Dakle, mi jesmo zaista začuđeni time da uz takvu ekonomsku snagu koju Pula ima, ali i Istra kao županija, da ovaj grad zaista izgleda kao grad koji su svi napustili, grad koji je postindustrijski grad gdje se vidi
da ono što je taj grad držalo da se raspalo, a da nitko nije dao novu viziju šta je Pula u 21. stoljeću. Napravio internu anketu za lokalne izbore po kojoj ne stoji dobro, ne stoji vrlo loše. Da, nemamo, ja nemam informaciju o tome, drago mi je to čuti. Ja vjerujem da ova Možemo Pula može biti točka preokreta za gradsku politiku i da imamo vrlo velike šanse da pobijedimo na ovim izborima. Tako da me ne čudi rezultati te ankete.